Borimo se za palestinsku djecu, borimo se za sve nevine civile, ali prvenstveno borimo se za hrvatske nacionalne interese. Izvolite kolega Grmoja, obrazložite stanku. Hvala. Tražim stanku u ime kluba Mosta kako bi iznio službeni stav kluba i stranke. A on je takav da jasno osuđujemo ono što država Izrael sada radi u Gazi, da tražimo žurnu zaštitu i prestanak te humanitarne krize, zaštitu civila, zaštitu djece. Nitko normalan, nitko koji je uopće čovjek ne može to podržavati. Ja sam uvjeren da takav stav dijeli većina zastupnika ovdje u Hrvatskom saboru. Ali isto tako jasno želim reći da osuđujemo teroristički napad Hamasa, da tražimo povratak otetih civila. Ja ovdje vidim veliku strast zastupnika kada pričaju o Izraelu i Palestini. I ne mislim da je to loše. Ali znate što me žalosti? Ja takvu strast godinama ne viđam oko 1744 nestale žrtve iz Domovinskog rata, hrvatskih obitelji, gdje hrvatske vlade, sve hrvatske vlade nisu napravile ništa da se to pitanje riješi, da se procesuiraju odgovorni za to. Da smo prava država, te rasprave bi se svakog dana vodile ovdje u Hrvatskom saboru. Ja ni jednu riječ nisam čuo o onom što je nametnuti član predsjedništva koji također zagovara priznanje Palestine, to je Sejdo Komšić, govorio u UN-u gdje je praktički napao Hrvatsku državu, gdje praktički traži glasanje po načelu jedan čovjek, jedan glas, što ide izravno protiv hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Borimo se za palestinsku djecu, borimo se za sve nevine civile, ali prvenstveno borimo se za hrvatske nacionalne interese i za one koji nisu još dobili zadovoljštinu za žrtvu koju su doživjeli. Hvala vam lijepa, stanka je odobrena. Kolega Deur, povreda Poslovnika, izvolite. 238. Kolega Grmoja, vi da imalo pratite što radi ova Vlada, Ministarstvo hrvatskih branitelja, Uprava za nestale, ne bi ovako pričali. Radite ponovo populizam na najtežoj temi u Hrvatskoj. Već ste prošli mandat to radili, ponovo to radite. I pre neki dan je ponovo na Ovčari su pronađeni, nažalost, žrtve iz Domovinskog rata. Dajte, malo se uputite, slušajte, nemojte samo lupati u sukobu i biti sa svim onim stvarima koje ne poznate. Kolega Deur, bila je replika, dobivate opomenu. Kolega Grmoja, izvolite. Povrijeđen je članak 238. Ako vi tražite od mene da vam ja izrazim zahvalnost, jer 30 godina nakon rata se sada nešto kao počinje rješavati, nemojte to od mene očekivati. Nemojte to od mene očekivati, dakle, jer sve ove godine ste bili na vlasti, većinu vremena vi, nešto SDP, ništa po tom pitanju niste napravili. Oko procesuiranja odgovornih, oko ratne štete koju Srbija treba platiti Hrvatskoj i ostalih stvari. Kolega Grmoja, dobivate opomenu, bila je replika. Kolega Deur, izvolite, povreda Poslovnika. 238. Gospodine Grmoja, ja od vas ništa ne očekujem, vjerujte mi, uistinu. Ali se čudim da možete toliko otići u krajnost da na najtežoj grupaciji, na našim nestalima, na obiteljima radite ovakav populizam, jer sad vam je jedino to ostalo od svih čuda koje ste čudili u ovom Saboru. Kolega Deur, bila je replika, dobivate opomenu. Kolega Ledenko, izvolite. Povrijeđen članak 238. Ako vi, kolega Deure, očekujete šutnju o tome i o tim temama i žrtvi iz Domovinskog rata, od nas nećete dobiti. I mi ćemo govoriti i stalno napominjati. A vi ste dio vladajuće strukture, na vama je da realizirate. A na nama je da ne zaboravite.
Kolega Ledenko, isto je bila replika, dobivate opomenu. Kolega Bulj, izvolite. Hvala lijepo. Povrijeđen je članak 238. Naši nestali su bitni. Veliki broj mojih suboraca iz tog vremena ne zna se za kosti njihove obitelji. Ja sam za treći entitet u Bosni i Hercegovini jer Hrvati imaju manje prava nego nacionalne manjine u Hrvatskoj. Ali isto tako kažem glasno. Za mene bugojanska skupina je se borila za Hrvatsku i nisu zločinci. Ja ih podržavam i na nje smo zaboravili. Ali Hamas i cionisti su jedno te isto. Dobivate I zato treću opomenu priznajmo Palestinu zbog toga što je to naša obaveza, a znate moje sve druge europske stavove. Dobivate treću opomenu i više ne možete sudjelovati u raspravi. Idemo još jedan zahtjev za stankom. Kolega Čaba, izvolite. Hvala lijepa. Tražim stanku u ime kluba Stranke Dominacionalnog okupljanja i Hrvatskih suverenista. Ova dosta žustra i burna rasprava za ili protiv, mislim da smo zapravo nepotrebno izgubili vrijeme. Ako ćete se složiti svi da je vjerojatno rješenje koje će na koncu iznjedriti dvije države, ono nije novo. Mislim da nitko u ovom sazivu Sabora, osim možda uz dužno poštovanje kolege Furija Radina, 47. godine prošlog stoljeća kada je UN predložio upravo dvodržavno rješenje i razgraničenje arapske i židovske države, znate ko je bio protiv? Palestinci su bili protiv toga. Znate zašto? Zato što su vjerovali da će u nadolazećem izraelsko-arapskom sukobu oni izaći kao pobjednici. Priznanje jedne države je ozbiljan posao, u kojim granicama, s kojim administrativnim ovlastima i tako dalje. Stoga mislim da nam ovo sve skupa nije bilo potrebno zauzimati a priori strane pa još tome dodavati soli na ranu i povezivati to s Domovinskim ratom, to je neusporedivo. To je doista neusporedivo. Naravno i vjerujem da su svi za sprječavanje, zaustavljanje sukoba i za humanitarnu pomoć. To ništa nije sporno, ali dajmo si malo razboritosti svi skupa i da ovu priču privedemo na pravi način svome kraju kako i treba. Hvala. Stanka je odobrena. Imamo i ovdje povredu Poslovnika. Kolegica Benčić, izvolite. Povreda članka 238. Samo da svedemo stvar na bitno. Međunarodna akcija uzastopnog priznavanja Palestine od strane više država koja se događa se jer je to trenutno jedini način zaustavljanja genocida nad jednim narodom. Mi ovdje imamo dva prijedloga. HDZ-ov da ne učinimo ništa i naš da učinimo jedino moguće za zaustavljanje genocida. Izbor je na vama. Kolegice Benčić, dobivate opomenu, bila je replika. Hvala svima. Ja predlažem da glasujemo, da ne radimo fizičku stanku. Pa evo, dajem na glasovanje, dakle, prijedlog zaključka klubova zastupnika HDZ-a, Domovinskog pokreta, kluba nacionalnih manjina, kluba Hrvatske narodne stranke i nezavisnih zastupnika, kluba Hrvatske socijalno-liberalne stranke i nezavisnog zastupnika Bileka i kluba zastupnika nezavisnih HSU. Molim, glasujemo. Glasovalo je 118 zastupnika, 74 bilo je za, 3 suzdržana, 41 protiv, tako da je donesen zaključak kako su ga predložili navedeni klubovi zastupnika. Klub zastupnika Možemo predlaže Hrvatskom saboru donošenje sljedećeg zaključka. Obvezuje se Vlada Republike Hrvatske da u roku od 15 dana pripremi odluku o priznavanju države Palestine. Glasujemo i o tom zaključku. Glasovalo je 121 zastupnik i zastupnica, 44 za, 4 suzdržana, 73 protiv. Dakle, predloženi zaključak nije dobio potrebni broj glasova. Također, Klub zastupnika Možemo predlaže Hrvatskom saboru donošenje još jednog zaključka. Obvezuje se Vlada Republike Hrvatske da prvo u roku od 15 dana donese odluku kojom suspendira sve postojeće dozvole za izvoz oružja Izraelu koje se koristi na području Gaze, ukoliko takve trenutno postoje, te da ujedno suspendirate izdavanje novih dozvola za izvoz oružja Izraelu kao i dozvola za transfer oružja Izraelu preko teritorija Republike Hrvatske. I drugo,
Tražimo da predstavnici Vlade Republike Hrvatske u Vijeću Europske unije jasno podrže suspenziju Sporazuma o pridruživanju EU i Izraela zbog kršenja članka 2. sporazuma koji nalaže da odnosi Europske unije i Izraela moraju biti utemeljeni na poštivanju ljudskih prava. Dajem na glasovanje i ovaj prijedlog zaključka. Glasovalo je 120 zastupnica i zastupnika, 46 je bilo za, 3 je bilo suzdržane, 71 protiv. Zaključak nije dobio potreban broj glasova. Prelazimo sada na izvješće predsjednika Vlade Republike Hrvatske o održanom redovnom sastanku Europskog vijeća 26. lipnja 2025. Podnositelj izvješća je predsjednik Vlade Republike Hrvatske. Rasprava je zaključena sukladno prijedlogu matičnog radnog tijela. Dajem na glasovanje sljedeći zaključak. Prihvaća se izvješće predsjednika Vlade o održanom redovnom sastanku Europskog vijeća 26. lipnja 2025. Molim glasujmo. 119 glasova, 76 za, 1 suzdržan i 42 protiv. Dakle, donesen je zaključak kako ga je predložilo saborsko matično radno tijelo. Imamo zahtjev za stankom. Kolegica Orešković, izvolite. Zahvaljujem. Tražim stanku u ime kluba HSS-a, GLAS-a i DOSIP-a u trajanju od 10 minuta radi konzultacija. Prije svega želim naglasiti da je Ivan Turudić glavni državni odvjetnik kakvog ne bi trebala imati niti jedna pristojno uređena demokratska zemlja. Niti bi takva država uopće dopustila i zadržala takvog čovjeka na funkciji. Sa radom glavnog državnog odvjetnika zadovoljna je jedino vladajuća partija, čije bi kompromitirane i korumpirane ministre glavni državni odvjetnik trebao istraživati i protiv njih pokretati kazneni progon. Međutim, Ivan Turudić to uglavnom ne čini. Neposredno prije rasprave o izvješću, odnosno nakon rasprave o izvješću, a prije ovog glasanja, u medijima je objavljeno kako je USKOK odbacio kaznenu prijavu protiv ministra Branka Bačića i predstojnika Ureda Vlade Zvonimira Frke Petešića, a država je u njihovom slučaju ostala oštećena za nekoliko milijuna eura. Iz svega proizlazi da glavni državni odvjetnik štiti partiju na vlasti ne mareći za Ustav, ne mareći za državne, prije svega financijske i druge interese. Glavni državni odvjetnik je došao u sukob sa Europskim uredom javnog tužitelja u slučaju Nine Obuljen Koržinek. Glavni državni odvjetnik je presreo slučaj protiv Vilija Beroša. Glavni državni odvjetnik je zgrozio akademsku i stručnu javnost izdavanjem časopisa koji će itekako utjecati na napredovanja i stručne reference. Sve u svemu, vladavina prava u režiji HDZ-a i Ivana Turudića je ozbiljno narušena. A koliko je HDZ-u stalo do ustavnosti vidjelo se sada i na pitanju priznanja Palestine. Kažete da štitite naše nacionalne interese i hrvatske građane, a zaboravljate da su hrvatski građani sa 75% podrške glasali za Zorana Milanovića koji po Ustavu ima pravo sukreirati vanjsku politiku i on je za priznanje Palestine. Stanka je odobrena. Povreda Poslovnika. Kolega Mažar, izvolite. Hvala lijepo predsjedniče. Članak 238. Kolegice Orešković, vaša briga o ugledu Republike Hrvatske, o ugledu 500.000 Hrvata koje nazivate hipodrumskim kopitima, o ugledu, o samostalnosti, neovisnosti, da, ja učite. Hrvatskih institucija je poznata i ovdje, ali i šire. Ono što vidimo iz godišnjeg izvješća, što vidimo iz tijela Europske unije je da Hrvatska napreduje i po vladavini prava i po neovisnosti institucija, a to ćemo nastaviti. Hvala vam lijepa. Kolega Mažar, dobivate opomenu.